šire kritičke Hrvatske demokratske zajednice zajedno sa klubom zastupnika, na kojoj smo redovitoj tjednoj sjednici prošli sve aktivnosti stranke i vlade i sabora u proteklom tjednu i primili naše dužnosnike za ovaj tjedan koji je pred nama i iduće dane. U prvom redu smo se najprije bavili činjenicom da nam je u nedjelju 21. opći sabor Hrvatske demokratske zajednice, na kojem ćemo prije svega promijeniti statut kako bismo izmijenili broj članova predsjedništva i nakon nedjelje, nakon 21. općeg sabora, ćemo izabrati 21 člana predsjedništva i 40 članova nacionalnog odbora. Na tom ćemo saboru imati dva tematska panela, jedan koji se odnosi na izazove trećeg mandata Hrvatske demokratske zajednice, odnosno vlade Andreja Plenkovića, i drugi tematski panel i tematska rasprava odnosit će se na lokalne izbore koji su iduće godine u svibnju. Ono što je vrlo važno, to je da će se na općem saboru stranke predstaviti naš kandidat Dragan Primorac, u kojemu će jasno imati svoj govor, naznačiti svoj program i svoju kampanju za predsjedničke izbore, na kojima smo uvjereni da će osvojiti mandat i idućih 5 godina biti predsjednik Republike Hrvatske. Sigurnost posebno istaknuo. Pa moram reći da mi je čudno ili neprihvatljivo da je SDP-u izvješće SOE kako Zoran Milanović nije na platnom spisku Ruske federacije ili putem na dovoljni argument da prati njegovu politiku koja je više nego očito proruska, proputinovska, a protiv interesa jednog suverenog naroda, jedne međunarodne države, članice jedinih naroda koja je izvrnuta najdubljoj agresiji. Danas je to čak predsjednik vlade u svom uvodnom govoru i rekao da se sjećamo vremena kada SDP zajedno sa HDZ-om držao čusti savez za uključivanje Hrvatske u euroatlantske integracije. Prije svega Rusku uniju, čak smo imali savez za Europu, ali ista pozicija SDP-a je bila i kad se govori o pristupanju Hrvatske NATO. I proveli smo brojne reforme. Danas je Hrvatska vlada i Hrvatska demokratska zajednica, kad već pitate kao predsjednika stranke, na tim istim pozicijama.